Posljednjih dana smo svjedoci jednog medijskog spina koji nam dolazi iz Španjolske, a radi se o bivšem igraču Istre Abdalahiju Mahmudu, koji je u tom klubu bio prošle sezone na posudbi iz španjolskog Alavesa. Abdalahi Mahmud prošle je sezone bio na posudbi u Istri 1961 u kojoj je u svim natjecanjima nastupio 27 puta te je zabio 4 pogotka, među njima i onaj Hajduku na Poljudu u predzadnjem kolu kada je u konačnici zaradio 2 žuta kartona, to je crveni, Hajduk je tu utakmicu pobjedio 3-1. Nakon završetka sezone posudba mu je istekla, a on se vratio u svoj klub Alaves koji je iz španjolske primere ispao u Segundu. I nije bilo nikakve, apsolutno nikakve poveznice između njega i Hajduka, ali onda se javio španjolski El Correo koji tvrdi da je Hajduk ponudio Alavesu 1.000.000 eura za Mahmuda, ali da je Alaves to odbio. To bi vjerojatno ostalo i nezamijećeno da to nije prenio i dio hrvatskih medija. Odmah je bilo vidljivo da se radi o sumnjivoj informaciji iz razloga što Hajduk zasigurno ne bi za takvog igrača ponudio 1.000.000 eura, a pogotovo kada znamo da otkako je ova garnitura na čelu Hajduka, dakle mislim na Jakobušića i Nikoličiusa, najveća plaćena odšteta je ona za Filipa Krovinovića od 1.500.000 eura. Također, Hajduk ovo ljeto nikoga nije prodao da bi imao toliko novca iskeširati za nekog nedokazanog igrača. Klub je ovo ljeto za sada jedino zaradio transfera Domagoja Bradarića u Salernitanu i to oko 500.000 eura, ali je pitanje kada će ta svota uopće biti isplaćena i hoće li biti isplaćena jednokratno ili u ratama, jer i taj aspekt je svakako važan. Hajduk je indirektno i reagirao na ove medijske natpise i to preko dalmatinskog portala. Nije ovo prvi put da dalmatinski portal demantira medijske natpise. Sjećamo se primjerice Vrsaljka ili nedavne situacije oko Ante Ćorića. Ili prošlo ljeto je dalmatinski portal demantirao i natpise oko dolaska Nikole Kalinića u Hajduk. Dakle, klub očito Blažu Duplančiću šalje ovakve informacije kada treba nešto demantirati. Konkretno, dalmatinski portal je naveo da je Alaves nudio Hajduku Mahmuda, ali da je Hajduk to odbio. O čemu se ovdje zapravo radi onda? Pa smatram da se ovdje radi o klasičnom bildanju cijene za svog igrača. Alaves je, kao što sam prije spomenuo, ispao u Segundu i samim time režu budžet, što je i sama Istra osjetila na svojoj koži jer su vlasnici Alavesa ujedno i vlasnici Istre. Budući da se reže budžet, onda je logično i da se pokušava neke igrače prodati, a izgleda da je među njima i Mahmud, koji za sebe u Istri ima jednu solidnu prosječnu sezonu, bio je standardni prvotimac i sigurno da na temelju toga se nešto i može zaraditi od njega. Ne previše, ali nešto se može ušićariti. U takvim situacijama nije neobično da klubovi utječu na sebi bliske novinare da pišu ovakve tekstove u medijima kako bi digli cijenu svom igraču. Imamo primjer toga i u Hrvatskoj. Svojevremeno su Sportske novosti pisale da Barcelona prati Brunu Petkovića. Ovakve nas stvari ne trebaju čuditi, a u posljednja 24 sata pojavile su se informacije o još dvojici igrača koje navodno želi Hajduk, a također dolaze te informacije iz stranih medija. Sve su to čari prijelaznog roka.